Tvoje misli i emocije direktno određuju kvalitet tvog trenutka sa sobom, klijentom, partnerom, djetetom, sa životom. Moje ime je Jelena Blagojević i kroz moj podcast ti pomažem da pojačaš prisutnost sa mislima i emocijama. Pozdrav! U ovoj epizodi želim da razgovaramo o našem odnosu sa našim biznisom. Kako možemo gledati na naš biznis kao na dugoročni odnos koji hrani našu dušu? Ono gdje vidim da se žene poduzetnice jako puno rasijaju i troše svoju energiju je na ispunjavanje tuđih očekivanja, na udovoljavanje kriterijuma koje postavlja tuđe mišljenje. Vode se filtrom, odnosno svoj sadržaj provlači kroz filtar potrebe da se svide nekom drugom, da se svide klijentu, da se svide autoritetu i to ih sprečava da budu autentične. Sa druge strane, kako možemo biti autentični? Tako što promijenimo način gledanja na naš biznis, tako što prestanemo da gledamo na naš biznis kao sredstvo do cilja, a krenemo da gledamo na njega kao jedan dugoročni odnos. Jako mi se sviđa poređenje odnosa sa biznisom kao odnosa sa djetetom, odnosa sa bebom. Naš biznis je na početku beba i onda beba raste. I gdje dolazi nestrpljenje? Pa kada biznis ide dobro, kada dolaze klijenti, kada nam dobijamo odobravanje sa druge strane, sve je u redu, beba dobra, mama dobra. Kada nije dobro? Pa kada je beba u tantrumu, jedan dan, jednu sedmicu, tada kreće anksioza, tada kreće stres, tada ne znamo šta da radimo i tada nam beba govori da nismo dovoljno dobre mame. I tada kreće frustracija i ne znamo šta da radimo. Kako možemo sebi pomoći u tim fazama kada nam se ne sviđa kako izgleda naš biznis, kada nam se ne sviđa naša beba, kada beba nije dobro dijete, nego očigledno ima neke drugačije potrebe. Pa umjesto što krenemo da usmjeravamo našu pažnju vani i gledamo šta nije u redu i odlazimo u mjesto frustracije, probaj da se vratiš unutra. Probaj da osjetiš šta je to što je mojoj bebi potrebno u ovom trenutku. Čime u ovom trenutku hrani moju bebu. I pazi da li je hraniš zaista strpljenjem. Da li je hraniš ljubavlju. Da li je hraniš radoznalošću. Da li je hraniš iz mjesta dovoljna si, iz mjesta ovo je samo faza. I kad znam da te volim kroz fazu koja mi se ne sviđa, to je mjesto gdje se gradi onaj pravi odnos. I umjesto što nam one stanice koje nam se ne sviđaju, stanice koje u nama izazivaju frustraciju, budu mjesta koja želimo zaobići, ajmo na te stanice gledati kao na mjesto rasta. I kada dolazimo sa onom namjerom da sam ja tu za moju bebu, da sam ja tu za moj biznis, da je ovo dugoročni odnos, onda me neće prepasti stanica neuspjeha i stanica regresije i stanica koja djeluje kao mjesto frustracije, kao mjesto koje želim da izbjegnem. Nego ću znati da budem prisutna i kroz tu stanicu i znaću sebi da kažem šta mogu da naučim odavde, šta je potrebno sada prvo meni, a onda mom biznisu kao produžetku mene. Jer kada bi se stvarno gledali na biznis kao jedan produžetak nas, kao jedan izraz nas, izraz naše autentičnosti, onda bismo razumjeli da prvo hranimo sebe iznutra i da će to automatski nahraniti i naš biznis, naše objave,
naše odnose sa klijentima. Tako da uvijek se vraćamo na ono unutarnje, duboko mjesto, šta je meni potrebno u ovom trenutku. I to je nekada odmor od biznisa. Primijeti kada kreneš da forsiraš i štancaš objave, ono čisto iz mjesta, daj da nešto objavim, daj da nešto kažem. To je mjesto gladi. S druge strane, prepoznaj kod sebe kad je ona inspirativna akcija, kada prosto mora da izađe, kada ne može da ostane u tebi, jer znaš da kako je tebi služila ta inspirativna akcija, da će tako da služi, odnosno ono o čemu pričaš kroz tu inspirativnu akciju, da će to tako da služi i osobi koja to sluša. I to je povezivanje, to je ono kada viša sila djeluje kroz tebe. Sa druge strane, kada objavljujemo čisto da bismo objavili, to ego radi, tada ego traži svoj dop i tada ego traži, želim ono srce s druge strane, želim onaj like sa druge strane, želim da znam da postojim, želim da znam da sam živa. E tad prepoznaj da je potreba da budeš viđena, da je potreba za validacijom, da ti je potrebno da neko sa druge strane validira, znaš, postojiš. I tada sam naučiš da zadovoljavaš svoju potrebu. Šta to znači? Kako mogu sebi dati do znanja? Kako mogu sebe vidjeti? Kako mogu sebi dati validaciju? Pa sjediš u emociji. Jednostavna, a jako učinkovita vježba. Jednostavno sjediš i osjetiš dio tijela koji je gladan vanjske validacije. Ona ruka koja poseže za telefonom da napravi objavu, da bi na tu objavu dobila like i da bi bila zadovoljna iznutra. Ali nije zadovoljna iznutra, nego je samo dodatno prazna, jer nije taj like bio dovoljan, potreban je još jedan, jer je unutarnja glad. E tad, umjesto što posigneš za rukom i posigneš za onom objavom koja je, eto, samo vidite me, baš kao malo dijete, e tada to sebi daš. Ja te vidim. Meni vrijediš. Kada to naučimo sebi da kažemo, da zaista vrijedi, da zaista od toga nam unutarnje tijelo zaigra, tad smo napravili mnogo veliku stvar za sebe i ogromnu stvar za našeg klijenta, jer tad nismo needy, tad nam nije potreban klijent da nam nahrani vrijednost. Tada mi znamo da punimo svoju bateriju i da punimo svoju unutarnju čašu. Kada bi se vratila na poređenje sa bebom, koje faze beba ima, koji biznis ima faze? Pa imamo faze nespavanja, kada se budimo po noći u brizi da li je sve u redu, da li je beba u redu, šta joj je potrebno sljedeće. Imamo faze grčeva, kada prosto boli, kada djeluje da ne znamo šta da uradimo sa našom bebom. Postoje ona faza kada nas osuđuju, naše roditeljstvo, naš način odgoja osuđuju od strane drugih ljudi i tada je jako važno da ti budeš prisutna za svoju bebu, da ti budeš prisutna za svoj biznis i da znaš da to što radiš je prava stvar. Da, neki ljudi ne razumiju takav odnos, ali ti jednostavno znaš da radiš pravu stvar i tada je potrebna prisutnost da ne poklekneš i da ne povjeruješ osudama drugih ljudi, da prepoznaš da govore iz svog mjesta. I ja bih voljela biti takav roditelj, ali ne znam kako. I to nosi svoje posljedice sa sobom. Krenuti da učiš da budeš takav roditelj kakav je tvom djetetu potrebno, a ne da ono budeš samo naslijeđeni obrazac svojih roditelja. Za sve te stvari je potrebna hrabrost, za sve te stvari je potrebna prisutnost kada dođu misli nedostatka, kada nas naša beba podsjeti na našu unutarnju nedovoljnost. Tada je potrebno da onaj glas prisutnosti prepozna misao koja kaže nisi dovoljna, ovo što radiš nije dovoljno. I da zaista, kao kada bi ti druga osoba to rekla, da joj odgovoriš zašto nisam dovoljna. I da vidiš da tu nema ništa da ti kaže. Pa ne znam, eto, bolja je neka druga. Možeš još. Ta druga ima svoj put. Ta druga ima svoje prepreke,
svoje probleme, svoje načine prevazilaženja i to što u jednoj sekundi djeluje da je možda uspješnija od mene je samo obrazac posmatranja iz mjesta nedostatka. Ta ista osoba ti ne smeta i znaš se vrlo dobro radovati njenom uspjehu kada si ti dobro. Znaš se vrlo dobro radovati nečijem drugom roditeljstvu i načinu na koji odgaja svoje dijete kada si ti dobro. A kada nisi, onda druga mama djeluje kao da je bolja i kao da je skontala bolje način na koji će da odgaja svoje dijete. Ne, samo posmatraš iz svog obrasca nedostatka. I tad je potrebno da se vratiš sebi, u svoje tijelo i osjetiš u tijelu gdje je taj nedostatak, na koje misli reagujem i kako mogu biti prisutna sa tim mislima. Kad kažem kako mogu biti prisutna sa tim mislima, ne kažem da ih kontrolišem, da ih odbacujem, nego samo da postanem budni posmatrač, kao da mi govori osoba ispred mene, kao da mi priča rečenice na koje ja odgovaram. Prva stvar koja odgovaram kada bi mi osoba pričala rečenice: nisi dovoljna, to što radiš, ne znaš šta radiš. Ne bih dala da priča 10 rečenica odjednom, nego bi rekla: ok, polako, zaustavi se, odgovaram na jednu po jednu. Nisi dovoljna. U ovom trenutku sam dovoljna onoliko koliki su moji kapaciteti sada. To će se promijeniti već u sljedećem trenutku. Možda na manje i ok sam s tim, i ovo je mnogo moćno. Da budiš svoja podrška kada tvoji kapaciteti nisu onakvi kako bi ti htjela, onako kako očekuješ. Kada ne možeš da štancaš i ne treba da štancaš. Mislim na objave. Uvijek je potrebno prvo da se povežeš sa sobom i da osjetiš odakle dolaziš u ovom trenutku i koju glad hraniš. I ako već dolaziš iz tog mjesta gladi, onda izađi i autentično reci: zaista u ovom trenutku osjetim glad i potrebna mi je validacija s druge strane. Potrebno mi je par srca da dobijem. I pazi kako ćeš se lijepo osjećati kada autentično daš glas onome što je unutra. Kada ne fejkaš, kada ne predstavljaš lažno svoj unutarnji nedostatak kroz neki vanjski sjaj. Evo i danas sam sjajna. Nego kada autentično dođeš iz tog unutarnjeg mjesta, automatski se stvara povezanost sa drugom osobom. Ali srce na srce, a ne glad na glad. Kako možeš svakodnevno graditi dublji odnos sa sobom i automatski sa svojim biznisom? Pa tako što hraniš bebu ljubavlju. Tako što osjećaš šta joj je potrebno. Tako što uzimaš odmore kada osjetiš da se baterija prazni. Pri tome mislim na svakodnevni odmor. Šta je svakodnevni odmor? Samo nekoliko svjesnih udaha gdje se vratiš u tijelo, skeniraš da li imaš nakupljenih negativnosti, dodirneš ih rukama prepunim ljubavi i pustiš ih da se istopi. Nikako ne bježim, nikako ne ignorišim, nikako ne potiskujem, ne zatrpavam sa novim sadržajem, sa novim informacijama, nego budim prisutna sa onim što već jeste u mom tijelu i naučim da ga otpuštam tako što ga volim do onog mjesta topljenja, tako što grčeve volim do mjesta njihovog opuštanja. To je mnogo različit princip od principa odsjeci, odreži, ignoriši, zatrpaj. I ovo je princip koji se zaista uči i radi, i to radimo na coachingu, i ako želiš to dublje da naučiš, zaista savjetujem ti da odvojiš za sebe i vrijeme i novac i iz mjesta ljubavi posvetiš sebi onaj trenutak. Da, zaista da, želim da naučim kako da budem svoja najveća unutarnja mentalna i emotivna podrška. Jer kada ti znaš biti podržavajuća i prisutna za sebe, kada ti ne ide, onda si isto tako podržavajuća i prisutna za svoj biznis. Kada djeluje da ne ide, kada djeluje da je silazna putanja, da je silazna faza, podsjetiš se da je to samo faza
i da si u dugoročnom odnosu sa svojom bebom i onda prosto znaš šta joj daješ u tom trenutku. Ali da to davanje bude u isto vrijeme primanje, a ne konstantno trošenje i iscrpljivanje. Šta znači da u isto vrijeme bude davanje i primanje? Pa to je davanje bez očekivanja. To je davanje kao kada maziš ljubimca, ne očekuješ 10 lajkova i validaciju sa druge strane, nego prosto lijepo ti je daješ, a u isto vrijeme primaš to biće koje je ispred tebe. Na isti način kad mazimo bebu. Na isti način kada nekome udjelimo kompliment i osjeti razliku kada udjeliš kompliment iz srca bez da očekuješ hvala i ti, a drugi način kada daješ kompliment da bi nešto dobio. Tačno osjeti u tijelu kolika je to razlika, koliko jedno dolazi iz glave, a koliko drugo dolazi iz tijela. Jednostavno lijepo ti je kada si nekom dao lijepu riječ. E to je davanje koje je u isto vrijeme primanje. E takav odnos možeš imati sa sobom, sa svojim biznisom, sa svojim djetetom. Kako? Tako što si prisutna sa mislima koje kažu ne može tako, sa mislima koje kažu ali moraš imati cilj, ali moraš imati neko očekivanje, ne može se samo davati. Ne može u ovom trenutku, ali se može naučiti. I zato sam tu. Hvala vam na prisutnosti i slušamo se idući. Kako da znaš da nešto razumiješ? Tako što ti primjena postaje druga priroda. Ako ti je potrebna pomoć sa primjenom, paket individualnih konsultacija je rješenje. Zakaži svoju prvu besplatnu konsultaciju na mail ispod i započni svoju transformaciju.